Poštovani gledatelji, na početku nedjeljnog dnevnika Vinkovačke televizije želimo vam dobru večer. Nedaleko od Negoslavaca pronađena je primarna grobnica s posmrtnim ostacima petorice muškaraca srednje i starije dobi, nestalih s područja grada Vukovara 1991. godine. Prema odjeći može se zaključiti da se radi o civilima, a detalje njihove pogibije utvrdit će se nakon identifikacije i antropološke analize. Izvijestio je ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, koji je posjetio lokaciju. Od 25. rujna do danas na području Negoslavaca pronađeno je 7 posmrtnih ostataka. Tijekom 2024. godine ukupno su pronađeni posmrtni ostaci 22 osobe, dok je identificirano 16. Republika Hrvatska trenutno traga za još 1398 nestalih, a tom broju treba pribrojati i 390 osoba s nepoznatim mjestom ukopa. Ministar Medved najavio je kako će 1. prosinca biti organizirana identifikacija 7 posmrtnih ostataka pronađenih na području Negoslavaca i dio posmrtnih ostataka ekshumiranih s Petrovačke dole. Više u središnjoj temi nedjeljnog dnevnika. Novootkrivena grobnica u blizini Negoslavaca ponovno je pobudila nade obitelji koje 33 godine tragaju za svojim najmilijima. Među njima je i Pavao Živković, koji se nada da su među petoricom muškaraca i posmrtni ostaci njegova 22-godišnja sina Gorana. Pa nisam u njeg siguran jer ja znam da je on bio živ u hangaru na Ovčari. I sad, da li je baš da su njega ovdje dovezli, ne znam. Ali dođem, evo, dođem. Sretan sam i kad bilo ko svoju nestalu osobu pronađe. Zato dolazim i družim se sa svima takvima koji su koji ja, koji nekog traže. Probna skapanja na području Negoslavaca započela su 30. rujna, 5 dana nakon što su otkriveni posmrtni ostaci dvije osobe. Pregledano je oko 1000 kvadratnih metara zemljišta, a tijekom posljednjeg iskapanja na dubini od oko 1 metra i 20 cm pronađeno je 5 posmrtnih ostataka. Radi se o muškarcima srednje i starije dobi s područja grada Vukovara. Prema odjeći da se radi o civilnim osobama, ali to je stanje koje možemo vidjeti sada, a sve ostale detalje glede identiteta tih osoba, okolnosti i načina ubojstava utvrdit ćemo tijekom antropološke obrade, odnosno tijekom procesa identifikacije. Proces identifikacije uvelike će olakšati i ubrzati činjenica da se radi o primarnoj grobnici. I vjerujem da će nam upravo zbog stanja posmrtnih ostataka biti omogućeni žurni proces identifikacije. Za razliku od posmrtnih ostataka koje ekshumiramo na Petrovačkoj doli, gdje se posmrtni ostaci nalaze u dosta lošem stanju, odnosno radi se o velikom broju fragmenata, odnosno uzoraka. Svaki od tih uzoraka posebno identificiramo kako bi mogli obiteljima predočiti tijekom procesa identifikacije cjeloviti posmrtni ostatak. Ministar Medved obišao je spomenutu Petrovačku dolu, gdje se više od 500 dana provode probne skapanja. Podsjetimo kako je na lokaciji dosad pronađeno najmanje 10 posmrtnih ostataka. Ministar Medved istaknuo je kako se radi o najzahtjevnijoj lokaciji. Lokacija koja oslikava svu zločinačku narav četnika koji su, nakon što su ljude ubili, bacili u primarne grobnice, dovezli su ih ovdje, bacili u smeće i na njih nastavili dovoziti otpad. Ministar Medved ne skriva odlučnosti i navodi kako će Republika Hrvatska učiniti sve da se na Petrovačkoj doli dođe i do najmanjih fragmenata posmrtnih ostataka. Sve dok postoji mogućnost pronalaska posmrtnih ostataka, odlučan sam ukloniti cijeli ovaj otpad, ukloniti cijelo ovo brdo. Sve dok postoji
mogućnost pronalaska, nećemo odustati. I to je jasna poruka. Prvenstveno poruka obiteljima koje traže svoje najmilije. Obitelji nestalih hrvatskih branitelja i civila i iz Negoslavaca su prozvali sve one koji imaju informacije o nestalim osobama, ali ih ne žele podijeliti s institucijama Republike Hrvatske i obiteljima. Ovo je jedna dodatna težina, ali isto tako i nada za obitelji koje su umorne, iscrpljene i koje ponekad ne vide svjetlo na kraju tunela, ali evo kad se dogodi ovako nešto, zahvaljujući Ministarstvu hrvatskih branitelja, zahvaljujući svim resorima koji rade na potrazi za nestalim osobama, ipak to svjetlo se pojavi i ta nada se pojavi da ćemo svi jednog dana dočekati naše pravo na istinu, a da će naši nestali dočekati pravo na identitet, na ljudski dostojanstven pokop i grobno mjesto. Inače, ministar Medved osvrnuo se i na uhićenje Željka Travice, osumnjičenog za smaknuće hrvatskih zarobljenika u Ceriću 2. listopada, neposredno nakon okupacije sela, kao i za ubojstvo zarobljenika u Mirkovcima. Vjerujem da će i njegova dostupnost, kao i dostupnost mnogih drugih koji su uhićeni, koji se nalaze u istražnim tijelima ili na izvršavanju zatvorskih kazni, biti od koristi u pogledu davanja informacija o sudbini nestalih osoba, a za osobu koju ste spomenuli, poglavito za područje Cerića, odnosno šire područje Vinkovaca. Medved je ovom prigodom iznio i podatke vezane za ekshumaciju tijekom ove godine. Pronađeni su posmrtni ostaci 22 osobe, a identificirano je njih 16. Republika Hrvatska i dalje traga za 1398 nestalih osoba, a tome treba pridodati i 390 osoba s nepoznatim mjestom ukopa. Resorni ministar najavio je da će 1. prosinca biti identificirano 7 posmrtnih ostataka s područja Negoslavaca i dio posmrtnih ostataka pronađenih na lokaciji Petrovačka Dola. Ostanite uz nas i u nastavku dnevnika donosimo kratki pregled događanja koja su obilježila tjedan za nama. U Vinkovcima je održana uvodna konferencija projekta Poboljšanje infrastrukture za upravljanje otpadom i integracija 10RS kružne ekonomije za održivi razvoj Ulcinja, Vinkovaca i Orašja, koji predstavlja značajan korak ka unapređenju ekološke održivosti i upravljanja otpadom u tri prekogranična grada. Ovaj projekt, koji je prijavljen na prvi poziv programa Interreg VIA IPA Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora 2021-2027, teži promicanju kružnog i resursno učinkovitog gospodarstva kroz zajedničke aktivnosti i inovativna rješenja. Mi smo nositelj projekta zajedno sa gradom Vinkovcima i gradom Ulcinjom i prevashodno hvala gradonačelniku grada Vinkovaca, Hrvatskoj državi, koja nas polako i Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru na neki način uvlači u EU i pri EU, posebice kroz neke projekte i programe koji su po nekom mom mišljenju u prvom redu prioriteta, to je otpad, deponije, smeće, pročistači vode itd. Ovdje je danas tema otpad i otpad je činjenica je da je problem svih nas. Mi možda jesmo napravili korak više, ali još uvijek ne u onoj mjeri u kojoj to želimo i onako kako bi to trebalo biti. Zato nam je drago da kroz ovaj projekt baš možemo raditi na toj temi. U Centru za pružanje usluga u zajednici Vukovarsko-srijemske županije održana je završna konferencija projekta Snažna podrška. Riječ je o prekograničnom projektu provedenim s udrugom roditelja djece s posebnim potrebama Angelus iz Domaljevca, a u čem je središtu bila neurofeedback terapija i nabavka potrebnih uređaja. Projekt vrijedan nešto više od 26.000 eura sufinanciralo je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije Republike Hrvatske. Imamo 5 angažiranih defektologa raznih usmjerenja i uglavnom se baziramo na pružanje individualnih usluga djece sa poteškoćama. Već 10 godina radimo ovaj posao, razvijamo svoju udrugu i već smo stvorili jedan respektabilan dnevni centar u
Domaljevcu. Naši kolege iz Domaljevca su nabavljali neurofeedback uređaj. Možda su novi u tom nekakvom području, pa ćemo mi se potruditi da im pružimo svu moguću potporu u radu, savjetodavnu, bilo kako budu trebali. Na posljednji počinak ispraćen je monsinjor Tadija Pranić, omiljeni vinkovački župnik, nositelj najviših državnih odlikovanja i dobitnik brojnih priznanja. U Vinkovce je došao kao župni vikar davne 1973. godine. Nakon 6 godina provedenih na službi u Županji, ponovno se vraća u Vinkovce 1983. godine i ostaje do umirovljenja. U mirovinu je otišao 2021. godine. Nakon 48 godina svećeničke službe i 38 godina obnašanja službe župnika župe Svetih Euzebija i Poliona. Dekan vinkovačkog dekanata bio je 26 godina. Prečasni Tadija Pranić napustio nas je u 78. godini života. Sprovodna misa u izravan prijenos na vinkovačkoj televiziji služena je u crkvi Svetih Euzebija i Poliona, a predvodio je đakovačko-osječki nadbiskup monsinjor Đuro Hranić. Izrazivši sućut obitelji preminulog župnika i svima koji su ga poštivali i voljeli, naveo je sve ono zbog čega je monsinjor Pranić bio omiljen među pukom, a prije svega je širio Božju riječ, ljubav, mir i utjehu, što se posebice očitovalo tijekom Domovinskog rata, ali u poratno doba. Vinkovce volio iznad svega i odabrao ih je za svoje posljednje počivalište. Bio si dekan vinkovački, a ja malo u svojoj nadobudnoj mladosti sam rekao: Tadija, boljeg dekana od tebe nema, ali ja ću glasovati protiv tebe jer ne volim jednoglasne odluke. Bio je naš Tadija, bio je naš prečasni i zato, dragi prijatelji, laka ti ova vinkovačka, slavonska, hrvatska zemlja. S Bogom. Vinkovačke rode ponovno su grad na Bosut učinile ponosnim sa svjetskog prvenstva u džiu-džitsu koje je održano u Grčkoj. Vinkovački sportaši donijeli su čak 3 medalje, 2 srebra i broncu, a potpisali su ih Petra Očevčić u kategoriji do 14 godina i 48 kg, Domagoj Begonja u kategoriji nogi, te Noar Eljanović u kategoriji do 16 godina i 77 kg. Sukladno uspjehu u njihovom gradu i doće kakav zaslužuju. Treneri su istaknuli da su iznimno zadovoljni fantastičnim nastupima u svim kategorijama, te da su predstavnici vinkovačkih roda pokazali karakter i koncentraciju, te da je pred njima velika budućnost. Treba reći da je osim spomenute trojke na svjetskom prvenstvu nastupio i Leon Dolić, koji je u svojoj kategoriji zauzeo 7. mjesto, ali pokazao veliki potencijal za budućnost. Sam nastup na svjetskom prvenstvu veliki je poticaj za svakog sportaša, a kada se s prvenstva vratite s medaljom, znate da ste ostvarili nešto veliko u svom sportu. Takvog razmišljanja su i vinkovačke rode, koje svojim radom dokazuju visoku kvalitetu i potencijal da će jednoga dana u Vinkovce stići i medalja zlatnog sjaja sa prvenstva svijeta. Prijevremeni izbori u Otoku bit će održani 1. prosinca. Iz redova HDZ-a izvijestili su o svom kandidatu. On je 37-godišnji Ivan Žagar, inače profesor u obrtničko-industrijskoj školi u Županji, inženjer elektrotehnike i vijećnik u gradskom vijeću, koji je jednoglasnu potporu dobio i od gradskog i od županijskog odbora stranke. Žagarove stranačke kolege uvjerene su u njegovu pobjedu u prvom krugu. Ciljevi su za sada da nastavimo raditi sve kao i do sada što smo radili. Imam podršku gradskih vijećnika, idemo nastaviti bolje i jače za Otok i Komletince. Osoba koja može pobijediti na izborima uz veliki broj potpora svih građana, jer dosta pozdrav Ivana u mjestu, dosta je Ivan aktivan. U
palači Srijem u Vukovaru predstavljeno je djelo prošlo sadašnjost i budućnost Vukovarsko-srijemske županije, odabrane povijesne, demografske i sociološke teme. Knjiga sadrži 12 radova, čiji je cilj pružiti duboki uvid u ključne promjene koje su oblikovale život najistočnije hrvatske županije. Ova publikacija koju su zajednički izdali Državni arhiv u Vukovaru, Institut društvenih znanosti Ivo Pilar, sadrži znanstvene i stručne radove koji su prezentirani 2023. godine na istoimenom znanstvenom skupu održanom povodom 30. godišnjice početka djelovanja Vukovarsko-srijemske županije. To je 12 radova i kao što je pod naslov knjige kaže, odabrane povijesne, demografske i sociološke teme, dakle radovi se bave županijom u perspektivi njene povijesti, odnosno bolje reći prostora koji ima nas obuhvaća, povijesti tog prostora, a to je dijelom bio u prošlosti i prostor drevne, stare naše Srijemske županije, obnovljene u 18. stoljeću i kasnije spojene s prostorom vojne granice, tako da, da je stvarno taj prostor bio impozantan. Bavimo se poviješću županije, ali i suvremenim temama, osobito kažem u kontekstu demografije i nekakvih socioloških promišljanja vezano za, i za obrazovanje, za mlade, za uopće neke razne aspekte života na području današnje Vukovarsko-srijemske županije. Poštovani gledatelji, dnevnik je gotov od ekipe informativnog programa. Do sutra, doviđenja.